Čitam današnju poruku dana na Sanjinom profilu, a danas je 25. rujna 25. Pa kaže Sanja: sve je imalo svrhu da vas vodi bliže ljubavi iz koje potičete. Jer samo si ti unutar sebe. I jedino ti znaš baš sve što se ikada dogodilo i što ti sve osjećaš. Jer ne mogu drugi razumjeti sve životne bitke i sav bol koji je moralo da osjetiš. Ipak sav taj bol je vodio do praga ljubavi. Ne ljubavi drugih, već tvoje vlastite ljubavi. I ne moraš više da čekaš da te netko drugi vidi, da te netko drugi voli, već da ti vidiš sebe sa svime i voliš se. Ti si mi sve, na svijetu sve, na svijetu sve, u tebi je kad nema te, ne živi sve, ne živi se, čuješ li me, nestane me. E pa ima. Ja sam se baš tako jutros probudila. Čak iznenađena ovakvom promjenom sebe. Otvorila sam oči s ljubavlju. Ljubavlju prema sebi. Smirenom, opuštenom. Laganom i nekako prepuštenom. Bezbrižnom. S osjećajem blaženstva i blagoslova. Uronjena u milost. Zahvalna. Jednostavno, radosna. Ma dana kad me ima samo zbog tebe, sunce, vjetar, nevere. Nek pred vrata mi donesu, opet tvoje korake. Osjećam. Prvi put stojim iza sebe. Dovoljna. Ono sebi dovoljna. Dovoljno lijepa. Dovoljno sve da si sve dopustim. Dovoljno. Konačno boginja. Ona začeta od prije postanka svijeta. Ispjevana u ovom tijelu u jednom trenutku prijelomnoga vremena. A ostalo je povijest jedne duše koja se ispisuje sama. S njom je mama. Pramudrost vječnih i besmrtnih. To je ključ za otključati duhovno srce. Sveto i bremenito, koje ne kuca više samo vremenito. Jer bezvremena zona je na pomolu. Kad si tu, a zapravo si svugdje, srce ti pjeva, tijelo ponovo pleše. Pleše hram koji si sam. Sve si našla. Tek sad te sve pronalazi samo, ono što ti želiš. I teško da se itko snalazi u dubinama o kojima govoriš, ali srce im govori da istinu zboriš. I da je ona tvoja, pregažena, a ti vrsta nezgažena. Samo sažgana u vatri do pepela. Kao Feniks, izašla si nova i bijela. Rekli bi cijela. Netko bi rekao cjelovita u srcu, cjelovita u duhu. I tvoj hram sad navidljivo blista. U ruci su 144 boje kista. Onog vječnog scenarista, voljenog Krista, zvanog ja sam život. Ti si mi sve, na svijetu sve, na svijetu sve, u tebi je
A Sanja završava svoju današnju poruku i meni i tebi i kaže: ne treba ti ničije dopuštenje, već ti je potrebna istina. Zato otvori napokon ta vrata, jer ljubav te čeka. Oduvijek te čeka. Tvoja istina, tvoja ljubav prema tebi. A ja ću nadodati, ono na što čekaš, oduvijek je čekalo na tebe. Mirjana Franz Benci.